Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam dati prilično jedno jasno upozorenje, govorit ću vam zapravo o izuzetno strašnim uzrocima zašto vi imate nešto što se nazivaju crni zubi. Ajde molim vas, dakle vodite mi računa kod vas, specijalno ako vidite na zubima da se počinju pojavljivati one crne linije. One kao takve se mogu pojavljivati iz raznih perspektiva, neki uzroci mogu biti dakle jednostavni za rješavanje, međutim na kraju emisije ću vam reći daleko najgori uzrok zašto vi imate naravno crne zube. I mi kada govorimo o našim zubima, svi želimo imati lijepe, bijele, krasne zube sa lijepim, krasnim osmijehom. Jako ključnu ulogu u zdravlju naših zubi, naravno igra redovita higijena, pravilna prehrana i puno toga nama utječu da zubi budu itekako zdravi. I sva ona bijelina naših zubi možemo zahvaliti nečemu što se naziva kalcij. Dakle, kalcij je onaj prirodan mineral koji se nama najviše nalazi u kostima i u zubima i on daje onu izrazitu bijelu boju, dakle, zubima. Međutim, sa vremenom sam kalcij se sve manje nalazi u vašem zubima i ona s vremenom počinje na neki način se oštećivati i propadati gdje vi onda dobijate kasnije zapravo druge nijanse sami zubi. I mi kada govorimo, zapravo zubi se obično kreću od bijele do bijelkasto-žute i bijelkasto-sive boje i zubi poprimaju tonus bijele boje, zapravo rekli smo samoga kalcija, a postoji nešto što se naziva email ili vanjska obloga samim zuba. Međutim, vaši zubi kada počinju, rekli smo, propadati ovaj vanjski sloj, počinje se sve više manifestirati onaj, dakle, sloj ispod samoga, dakle, ovoga početnoga dijela zubi koji se naziva dentin. I taj dentin kao takav je naravno drugačije boje, upravo iz te perspektive i zapravo razmišljamo, vaša caklina s vremenom počinje propadati uzrokujući da temeljni sloj poznat kao dentin se pokaže. To može učiniti da zubi izgledaju tamnije, a zubna caklina može se također obojiti recimo iz vanjske perspektive, pa zubi izgledaju tamniji i crni. I mi kada govorimo jedni od onih razloga zašto vama nastaju crni zubi, zapravo tu moramo raščlaniti dvije jako bitne situacije. Imamo dakle, crnilo na zubima ili crnilo u zubima. To su dvije jako različite perspektive i zašto se vama na vanjskoj strani, dakle, zubi počinju pojavljivati crna boja. To je prije svega radi dugogodišnjeg, vjerojatno jako loše higijene samih zuba, konzumacijom izuzetno loše hrane kao što su velika količine kave, crnog vina, dakle pušenje, alkohol, prekomjerno korištenje vodice za ispiranje usta i što je nama jako bitno za reći, imate određenu vrstu specijalno karije sa onim početnim fazama. I ja bih rekao da je najčešći zapravo uzrok zašto vama ti zubi postaju sve tamniji, biti će karijes kojeg vi nikako ne rješavate. To je rekli smo, ona učestala bolest vaših zubi, međutim postoje još određene vrste problema koji mogu potencijalno biti. Moguće da imate problema sa nekakvom traumom prije samih zubi, pa posljedica svega toga zubi počinju, dakle, pojavljivati se u onom crnoj nijansi. Određeni broj osoba, vodite mi računa, ovo specijalno se govorimo o osobama starije životne dobi, možda imate ono nešto što se nazivaju krunice, dakle, starijih generacija. Jer ono što se zapravo kaže, crna linija desni koju vidite oko zuba može biti zato što imate vrlo stanu krunicu u ustima. Starije krunice imaju vanjski porculanski pokrov i unutarnju metalnu jezgru. Kako se kruna stari, metal se počinje izlagati kroz porculan i to se vidi da metal se učini, dakle, puno jasnije i upravo iz te perspektive vama počinju zubi, dakle, pojavljati jednu crnu, zapravo tamniju nijansu. Dakle, starije krunice, apsolutno karijes i postoji još jedna vrsta bolesti koji se naziva korijenski kanal. Upravo taj korijenski kanal je jedan od učestalih bolesti zubi koje potencijalno vama značajno narušava, dakle, kvalitetu zubi. Mi kada govorimo o korijenskom kanalu, govorimo o propadanju zuba kada nastane karijes, prodaje kroz caklinu i naprijed do dentina, odnosno sloj ispod cakline. Kada karijes doprije do živčane strukture zuba, to je pulpe, potrebno je izliječiti sami korijenski kanal i on kao takav je izuzetno, dakle, loša perspektiva. I to je ono nešto što se najčešće, dakle, događa. Imamo određene vrste bolesti, imamo određene vrste, dakle, prehrambenih navika, loše higijene zubi i zato vaši zubi su tako crni. Međutim, najgora perspektiva što može se dogoditi kod vas, a da zubi postanu izuzetno crnije, kompletno propadanje, dakle, zuba, govorimo zapravo o mrtvom zubu.
Mrtav zub je zub bez živca, najvjerojatnije neadekvatno liječen ili nije uopće liječen. Živac odumire zbog djelovanja karijesa koji se nije na vrijeme sanirao, te uzrokuje upalu živce, ali je nastao kao posljedica traume i to je jako bitno za reći. Najgora perspektiva i najstrašnija situacija sa vašim crnilom u zubima bit će mrtav zub koji praktično nema niti jedan, zapravo nema funkcionalan korijen i rekli smo to je ona situacija kad vi dugo vremena na nikakvi način kvalitetno ne liječite vaše zube. A što da vi napravite? Kao i uvijek živite zdravo, jedite zdrave namirnice, imajte pravilnu higijenu zubi, a svi koji imalo sumnjate u nekakve probleme, molim vas posjetite vašega izabranog stomatologa ili zubara i neka vam na prirodan način počinje ili na najbolji mogući način naravno rješavati probleme sa crnim zubima. Evo, ovo su vam nažalost informacije za određeni broj osoba, morate itekako voditi računa. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal. Kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Dragi moji gledatelji, ukoliko vi želite da vas ja osobno liječim od svih vaših bolesti i oboljenja, metodama liječenja koje usavršavam zadnje 23 godine rada, sa tisućama i tisućama pacijenata iz cijeloga svijeta, kontaktirajte moju ordinaciju koja se naziva Aura Centar iz Valpova u Hrvatskoj na ove brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte moju ordinaciju za sve ove moje pacijente iz same Hrvatske i dogovorite termine liječenja. Moje metode uključuju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa specijalnim metodama prirodnih liječenja. Ovakvim vrstama metoda vi još uopće niste liječeni i to je nešto što ja godinama izučavam. I sve što želim zapravo svima vama dati načine i metode liječenja koji će sigurno i prirodno izliječiti vaše bolesti bez ikakvih nus pojava. Dođite u moju ordinaciju i ja ću se drage volje potruditi i izliječiti sve vaše oboljenje na najbolji mogući način.